Dobar dan i dobrodošli na kanal Sakupljač. Evo ga za sve vas koji pratite nas na našem kanalu. Sigurno ste vidjeli da smo napravili jednu anketu u kojoj smo vas pitali, znači, koju državu biste željeli vidjeti na našem sljedećem reviewu. I naš prvi gledatelj koji je komentirao je napisao Malezija. Tako da sam za danas pripremio neke kovanice iz Malezije o kojima ćemo govoriti. Odmah moram napomenuti da nemam sve nominale malezijskih kovanica u svojoj kolekciji, pa ćemo sada napraviti na samo neke koje su mi trenutno dostupne, a kad nabavim veće nominale, onda ćemo dopuniti ovaj review. Pa evo ga, za početak ćemo krenuti sa najmanjom nominalom, znači 1 sen. Kao što možete vidjeti, znači oznaka nominale 1 sen i preko nje je godina kovanja, u ovom slučaju je 1989. godina. Dolje natpis sen, što označava naziv nominale, i natpis Bank Negara Malazija, ili što bi u prijevodu značilo Malaysian National Bank. Na reversu rebana ubi drum, jedan bubanj. Još bih vam napomenuo, znači ovaj cvijet koji se nalazi na kovanici, radi se o cvijetu hibiskusa. Inače, kovanica je željezna, presvučena sa bakrom, težina joj je 1,74 grama, promjer joj je 17,78 milimetara, a debljina joj je 1,26 milimetara. Evo, možete vidjeti. Bubanj. Sljedeća kovanica koju ćemo prikazati je kovanica od 10 sena. Ovdje možete vidjeti godina 2014. Bank Negara Malazija, 10 sena. Također cvijet hibiskusa, koji je i nacionalni cvijet Malazije. Inače, ova kovanica je napravljena od nehrđajućeg čelika. Ova je težine 2,98 grama, promjer je 18,8 milimetara, debljina 1,5 milimetara, okruglog je oblika, obod joj je gladak. Tako. Sljedeća veća nominala, znači radi se o 20 sena, također gore imamo, znači, godina kovanja 2014. 20 sena, cvijet hibiskusa, Bank Negara Malazija. Evo, vidite, ponovno nacionalni cvijet Malazije. Ova kovanica je, znači, napravljena od nikla i mjedi. Težina je 4,18 grama, promjer je 20,6 milimetara, debljina 1,75 milimetara. Također je okrugla. Jedna lijepa kovanica. Ja. Sljedeća kovanica je stariji tip, ali također kovanica, znači od 20
sena. Kao što možete vidjeti da je i drugačija naspram prijašnje. Ovo je napravljena od nikla i bakra. Ovdje imate natpis Malezija, 20 sena i godina kovanja, u ovom slučaju je 1976. Ova kovanica je teška 5,65 grama, promjer joj je 23,5 mm, debljina 1,5 mm, obod joj je nazubljen, a na poleđini imamo, znači, imamo Parliament House. U ovoj, na ovoj kovanici, inače ima još dvije verzije, to je zapravo proof verzija, i one na sebi imaju oznaku FM, što bi značilo Franklin Mint, odnosno te kovanice sa FM oznakom su kovane u Pensilvaniji u Sjedinjenim Američkim Državama. Trenutno kovanicu iz Proof serije nemam da vam pokažem, ali s vremenom ćemo nadopuniti ovaj review, pa ćete vidjeti i nju. Hvala vam što ste nas gledali. Molim vas da stisnete subscribe i like. Hvala. Lijep pozdrav.